Poštovane kolegice i kolege, danas evo govorim u ime inicijative zastupnica u Hrvatskom saboru, vjerujem i svih vas, inicijative koja se okupila s jasnom namjerom da u ovoj zemlji niti jedna žena ne bude prepuštena sama sebi i da se nasilje nad ženama više nikada ne relativizira, ne prešućuje i ne opravdava. U subotu na Trgu bana Jelačića dogodio se prizor koji je duboko uzdrmao Hrvatsku. Jedan muškarac pregazio je 38 ruža koje je umjetnica postavila u spomen na 38 žena ubijenih u protekle 3 godine. Činom gaženja ruža zgazio je i sjećanje na njihove živote. To nije bio samo vandalizam, bio je to brutalan, simbolički napad na svaku ženu koja je ikada živjela u strahu, na svaku koja je šutjela kako bi preživjela, na svaku koju država nije uspjela zaštititi. Zato danas ovdje evo donosimo 39 ruža, jer od subote, zamislite, Hrvatska ima još jednu ubijenu ženu. Ono što se dogodilo na trgu nije izolirani incident. Problem nije samo u tom jednom čovjeku, problem je u svemu što mu je prethodilo. U klimi koja posljednjih godina sve češće tolerira ponižavanje žena, u porukama koje ženama govore da trebaju šutjeti, biti poslušne, biti podređene, u prostorima na kojima se žene označava kao problem ili opasnost. Problem je u tome što je vjerovao da to smije napraviti, da je to društveno dopušteno, da mu nitko neće stati na put. A put do femicida uvijek počinje puno prije samog zločina. Počinje s riječima, počinje s ignoriranjem prijava, počinje kada policija, socijalne službe ili sudovi procjenjuju da nema visokog rizika, a rizik je zapravo smrtonosan. Hrvatska je preuzela obvezu da žrtvama nasilja osigura brzu reakciju institucija, pouzdane procjene rizika i hitne zaštitne mjere. U praksi to još uvijek nije dovoljno učinkovito. Zato moramo svi skupa raditi na izmjenama zakona koje će unaprijediti procjene rizika, ubrzati mjere zabrane prilaska, omogućiti udaljenje počinitelja i bolji nadzor u slučajevima visokog rizika. To dugujemo ženama čiji se životi mogu spasiti pravovremenom reakcijom države. Neka ovih 39 ruža bude podsjetnik na sve trenutke kada država nije zaštitila žrtvu na vrijeme. Svaka ruža simbol je izgubljenog života, ali i obveze koju imamo prema svakoj ženi koja danas živi u strahu. Mi evo zastupnice okupljene u ovoj inicijativi poručujemo da nećemo stati. Nećemo odustati od promjena zakona, od nadzora institucija, od borbe za sustav koji će žene štititi, a ne izdati. Zato ćemo danas na ogradu Hrvatskog sabora postaviti ovih 39 ruža na mjesto gdje na njih nitko neće ugaziti. Želimo da ih vide svi koji prolaze ulicom, tramvajem, iz auta, da Hrvatska vidi da svaka od tih ruža predstavlja život koji je mogao biti spašen. Da vidi da nasilje počinje simbolima, ali i da naš otpor počinje simbolima. Hrvatska može biti zemlja u kojoj žene žive slobodno i sigurno, ali to neće doći samo od sebe. To moramo izgraditi mi, institucije, društvo, svi zajedno. I zato nećemo stati ni danas, ni sutra dok svaka žena u Hrvatskoj ne bude sigurna. Zahvaljujem.